ideološke puke fraze, a oni koji su išli protiv one oficijalne ideologije i pisali onako kako su pisali po nadahnuću i postavljajući probleme u centar vlastitih istraživanja, ostajali su prisutni i ostali su i do naših dana, podstičući umetnike, one koji se bave svetlopisom, koji se bave muzikom, da na njihova dela reaguju. Ja sam smelo to upotrebio vezano za sve ono što smo i večeras čuli, što možemo čuti iz pera episkopa Davida, koji liči na one koji su u svojim vremenima išli protiv neke propisane oficijalne ideologije, ideologije pisanja. I stoga nas ovaj spis suštinski podsjeća na važnost onoga što je još u četvrtom veku artikulisao u spisu o stvaranju čovjeka Sveti Grigorije Niski, govoreći da teologija ne sme da bude logos apopantikos, iskaz za stav, već ona u formi stvaralaštva upotrebljava i reč domišljanja, upotrebljava i reč hipotezu, treba da bude predložena blagonaklonom slušalcu. Tu istu frazu logos apopantikos, iskazan stav, koji predstavlja frazu iz Aristotelovog organona, iz onog dela koji se zove o tumačenju, ponavljaju i savremeni teoretičari književnosti, insistirajući na tome, neki od njih razume se, da je suština književnog iskaza u iskaznom stavu, u onom stavu koji je istinit ili lažan, i to je književni teoretičar i danas popularan fenomenološke orijentacije Roman Ingarni. Međutim, ono što predstavlja značajno otkriće, ako tako smem da upotrebim u ovom tekstu, jeste nešto što bih mogao da izreknem preko duhovitog poređenja jednog teoretičara književnosti i romanopisca Henrya Jamesa, koji je u svojoj knjizi Umetnost fikcije zapisao da za mnoge čitaoce kraj romana nalikuje na kraj dobre večere. Trebalo bi po njima da bude pun slatkiša i sladoleda. Međutim, autentični stvaralac, duhovnik, nalikuje na strogog lekara koji pacijentu zabranjuje slatkiš. Upravo poenta ovog rada, koji nije ideološke orijentacije, za razliku od mnogih koji se postavljaju u formi ideoloških iskaza, iskaznih stavova, jeste da ne nudi nikakve gotove teološke, teorijske, filozofske recepte, već u formi onoga što je Niski nazvao stohazmike i ponije, blagonaklonom se slušaocu obraća i ne nudi nikakve slatkiše i sladolede. Priča o problemima, priča o mišljenju, priča o pristupima tekstu, ozbiljna je priča. Oko toga su se lomila koplja i dan danas se ta koplja lome. I ako smem da predložim onima koji su u teoriji, koji se i sami ovim problemima bave, je da posle ovog pročitanog teksta dođete do knjige jednog čoveka koji je pre 10 godina napisao knjigu Wissenschaft als Kunst, nauka kao umetnost, čije ime je Paul Feyerabend, koji je, ako tako možemo reći, u onoj rubrici filozofa nauke, i koji svoje stanovište zasniva protiv takođe dominantnih strujanja u poperovskom ključu kritičkog racionalizma,
uzimajući za osnov svojih teorija naučavanja istoričara umetnosti Alojza Ritla. Samo još jednu rečenicu i toliko. Književno delo i ono koje slušamo i ono koje čitamo izaziva efekat. Ne znamo kakav. Nekad je za rđav efekat krivo samo delo, a nekad psihologija i psihopatologija ličnosti onoga koji čita. Ima onih spisa, o tome nam govori episkop David u spisu Mirmetologija, koje izazivaju najdivnija stanja, a ima onih spisa koje deluju na ljude tako što u njima sve ono što je najrđavije pokreću. Postoji u antici duhovita sintagma totu kleombrotu pidima, kleombrotov skok. Bio je jedan kleombrot koji je, iščitavajući Platonov Fedona, skočio sa visokog zida. Preozbiljno je shvatio spis. U ovom slučaju nije bio kriv onaj koji piše, nego onaj koji čita. Dakle, odgovornost nije samo na onome koji čita, nego i na onima koji slušaju. I oni nisu nalični onima ljudima koji samo treba da prime i poput pilule u sebe unesu ono što se čita, kako stoji na jednom antičkom stubu, da onaj koji čita pohranit će onoga koji to sluša, već je i onaj koji sluša ili čita odgovoran za sve ono što iz teksta, iz neravnopravnog razgovora između čitaoca i teksta i autora tog teksta proističe. Hvala vam. Gospodin Marko Delić, Beogradski univerzitet, filosof, teolog, muzičar i u pravom smislu reči asistent i katedri za hršćansku etiku pravoslavnog bogoslovskog fakulteta. Sami napišemo neke reči, pa ćemo imati i mi himnu sve posljedujemo. Izvolite. През май аз пях тук пред вас химна на Кирил Методи и сега благодаря, че отново мога да го изпея. Той се пее в България от 19 век, от 1870.
пеят го във всички училища, школи, всички ученици. И го знаят всички българи, защото го пеят на 24 май, деня на братята Кирил и Методий. С него искам да ви поздравя. Върви, народе възродени, към светла бъднина върви, с книжовността сила нова, съдбата си ти поднови. Върви към мощната просвета, световната борба върви, от лъжност неизменна воден и Бог ще те благослови. От лъжност неизменна воден и Бог ще те благослови. Напред науката е слънце, поето в очите грей. Напред народността не пада, там дето знанието живей. Безвестен беше ти, безславен, о, влез в историята веч. Ведно с другите славяни, кръстоса и дух с огнен меч. Ведно с другите славяни, кръстоса и дух с огнен меч. Тъй солунските двама братя насърчаха дедите ни. О, минало незабравимо, о, пресвещени старини, България остана вярна на достославнито завет. В тържествувани в страдание извърши подвизи безчет. В тържествувани в страдание извърши подвизи безчет.